Porina za najbolji džez album zakucat će u koš Mihovil Nakić uz asistenciju najboljeg džez vokala hrvatskog glumišta Jasne Bilužić. Prije svega željela bih poželjeti ovom dičnom skupu dobro večer, kao i gledateljima koji su konačno dočekali i našega Porina. Dobro večer. Kao što vidite, večera sam ne samo u dobrom, nego i u visokom društvu. Nick, ode mi jednu tajnu. Znam da te je Magic Johnson prestigao i da je pokupio Grammy-a prošle godine. Imaš li ti sličnih planova? Ne, ja samo tebi mogu poželjeti da ti umjesto da budeš najavljivačica, sljedeće godine da budeš dobitnica. Hoćeš mi asistirati na ploči? Vrlo rado. Ok. Dakle, obavještamo vas da su ranije tijekom večeri Porina dobili za najbolji album skladanog folklora, Festival dalmatinskih klapa Omiš 93. za najbolju skladbu klasične glazbe, Frano Parač, Sarabanda. za najbolji inozemni album pop rock glazbe, The Bodyguard, Whitney Houston. i za najbolju snimku albuma klasične glazbe Mladen Škalic. Nick, jel vidiš ti ovo? Vidim. Sreća da se godinama postaješ daleko vidan. Dobro. A dopala nas je i ta čast da proglasimo i nominacije za najbolji jazz album za koje su nominirani Just Jazz, Mark Murphy. Miroslav Sedak-Benčić, The Swinging Violin, Csaba Dežo. i Welcome to the Club, Karl Heinz Miklin Trio. A Porin ide Miroslavu Sedaku Benčiću. Meni je osobito drago da u ime izdavača i u ime svih glazbenika mogu preuzeti ovaj 4. Porin za Miroslava Sedaka Benčića. Hvala svima.